Stanje na požarištu je pod kontrolom, požar je lokaliziran, vrši se dogašivanje sa vodom, stavljena je otvorena relejna dobava vodom. Mi smo provjeravali spremnost operativnih vatrogasaca područja Centar koje obuhvaća DVD Vukovina, Velika Gorica, Kurilovec, Staro i Novočiće. Radili smo gašenje požara odlagališta mješovitog glomaznog otpada u tvrtki Eko Obrada. Radili smo, kao što ste mogli vidjeti, ovoga i sa vodom i pijenom. Vršili smo relejnu dobavu vode iz jezera. Danas smo imali jednu vatrogasnu gradsku pokaznu vježbu gdje smo kroz naših 6 područja djelovanja organizirali 6 raznih točaka. Znači 6 radnih točaka, odnosno 6 različitih intervencija na području grada i svih naselja. Imali smo 134 operativna vatrogasca tu prisutno, 3 pripadnika hitne medicinske pomoći sa vozilom, 43 vozila, nekoliko priključnih vozila i ukupno je sudjelovalo 27 dobrovoljnih vatrogasnih društva, sve s područja grada Velike Gorice. Mi kroz ovakav vid vježbi pokušavamo utvrditi razinu spremnosti i sposobnosti dobrovoljnih vatrogasnih postrojbi i to nam je pokazatelj na potrebe za daljnjim usavršavanjima. To još jedanput pokazuje da su i dobrovoljni vatrogasci, evo, uz našu javnu vatrogasnu postrojbu uvijek spremni za izlazak na intervenciju, pomoć našim sugrađanima i pomoć javnoj vatrogasnoj postrojbi. Ja bih htio naglasiti kako smo mi u gradu Velikoj Gorici izuzetno ponosni na naše vatrogasce, našu vatrogasnu zajednicu koja je najsnažnija i najbolje obučena vatrogasna zajednica u Zagrebačkoj županiji i da u svakom trenutku smo sigurni da uvijek možemo na njih računati. DVD Novočiće, DVD Staročiće, vježba je završena, krenite sa pospremnom opremom.